Dame i gospodo, u današnjem videoklipu objasnit ću vam kako napraviti ovako jedan dugačak imbus. Naime, ovaj imbus mi je trebao za izvaditi amortizere od bicikla. Ovakav dugačak imbus nemate nigdje za kupiti, pa evo znači kako sam ga ja napravio. Varovi nisu ne znam što, ali izdržao je za posao koji mi je trebao. Znači, kako se ovo radi? Znači, imate imbus kojim odrežete dio na slovo L. Znači, treba će vam jedna navojna šipka, treba će vam dvije matice, možete staviti jednu, znači pa tu samo zavarite, možda bi čak bilo i bolje, ali dobro, znači ja se to napravio ovako, za ovo će vam znači posao trebati i znači tri komada kutnog željeza, nije bitno znači koji je promjer, a radi se na sljedeći način, znači stavite tri komada jedno do drugoga, možete tu i malo pikovati. Zatim uzmete vaš odrezani imbus ključ, znači ovdje malo pobrusite, stavite unutra, znači tu isto pobrusite malo, znači stavite jedan kraj drugoga i on će biti u centru. Za slučaj znači da koristite veću navojnu šipku ili veći imbus ključ, znači ovdje možete ubaciti komadić lima ili nečega, na primjer od piva, i znači idete u krug, zavarite, znači okrenete, zavarite i poslije znači fino uzmete aparat za varenje i znači stavite malo veću amperažu i dobro zavarite ovaj dio tu koji je spojen da materija može penetrirati unutra i dobit ćete znači čvrsti spoj. Metoda koja funkcionira, eto, poslužilo mi je za ono što je trebalo, nadam se da će poslužiti i vama, znači do sljedećeg videa, doviđenja.